Svatko od koje je mislio kako je rat u Ukrajini daleko od našeg dvorišta, kako je riječ o državi tisuću kilometara udaljenoj od Hrvatske, te kako nemamo razloga brinuti da smo neposredno ugroženi, prevario se. U Zagrebu se na Jarunu u četvrta kasno navečer srušila bespilotna letjelica, ostavila ogroman krater, oštećeno je nekoliko automobila, no nasreću ljudskih žrtava nije bilo, na krhotinama letjelice vidjela se zvijezda petokraka te čirilišni natpisi, a pronađena su i dva padobrana, pa su stručnjaci otkrili da je riječ o letjelici još iz sovjetske ere, kakve se sada koriste Ukrajini, te da je najvjerojatnije doletjela iz tamošnje ratne zone. Kako je i zašto doletjela u Zagrebu u trenutku dok nastaje ovaj prilog još se ne zna. Međutim, prisjećamo se sa zebnjom uzračice koja je kolala u vrijeme rata u nama dalekom Afganistanu. Zvučala je zlokobno. Danas u Afganistanu sutra u vašem stanu Rat u Ukrajini aktualizirao je razgovore o mogućem uvođenju obveznog služenja vojnog roka koje je sada dobrovoljno otkako je 2007. obvezni vojni rok ukinut Iako je u svibnju prošle godine ministar obrane Mario Banožić najavio takvu mogućnost premijer je to glatko odbacio pa se priča stišala ali sada ponovno je postala aktualna, pa i premijer na cijelu stvar gleda ponešto drugačije. Mišljenja o tome treba li Hrvatska ponovno uvesti obvezni vojni rok podijeljena su. Dva su problema koji to ide i u ovom trenutku stoje na putu. Prvi je 500 milijuna kuna koliko bi uvođenje vojnog roka minimalno godišnje koštalo, a drugi ne baš preveliko oduševljenje javnosti, pogotovo onih na koje se to odnosi. Jedan dnevni list objavio anketu po kojoj se čak 49% građana protivi uvođenju vojnog roka. Kako će na kraju biti, neće odlučiti ankete, već vlada i sabor, pa ćemo tada znati hoće li se opet pjevati pjesma, ponešto promijenjena, ali slična ono i susjedstva, radohrvat Hrvat ide u vojnike. Posljedice rata u Ukrajini svi smo osjetili proteklog tjedna kada je vlada najavila novo zamrzavanje već zamrznute cijene goriva. Ali ovaj put cijene su zamrznute na enormnih 12 kuna i 19 lipa za benzin i 12 kuna i 53 lipe za litru dizela. Bile bi i više da se vlada nije odrekla dijela trošarina i zamrznula maržu. Kad se vijest pročula, građani su odmah pohitali na benzinske crpke da napune spremnike i uštede možda i 50 kuna, pa su se stvorile ogromne gužve. Ruski mediji to su odmah iskoristili i objavili fotografiju jedne benzinske postaje s dugim redovima vozila, tvrdeći kako sankcije više pogađaju one koji su ih uveli Rusiji nego Rusku federaciju. A mi se sa zemljom prisjećamo scena iz ne tako davne prošlosti kada smo u bivšoj državi benzin kupovali na Bonove, kada je vladala odredba par-nepar, pa su vozila čije su tablice završavale parnim brojem mogla voziti samo parnim datumima, a one s neparnim, neparnim datumom. Redovi na benzinskim crpkama koji su nasreću trajali samo jedan dan zbili su se ubrzo nakon sličnih redova pred poslovnicama Ruske Sberbanke u Hrvatskoj. Onemo su građani pohitali kako bi podigli štedne uloge jer je zbog sankcija Rusiji poslovanje te banke postalo rizično. Nasreću štediša tu je banku ubrzo preuzela Hrvatska poštanska banka. No pukla je nova slična priča za RBA odakle su odmah poslali priopćenje u kojemu upozoravaju kako građani dobivaju SMS poruke s lažnim informacijama o poslovanju banke kojima se pokušava diskreditirati njihovo poslovanje i stabilnost. Tvrde kako su navedene poruke prijavili Ministarstvo unutarnjih poslova koje je pokrenulo daljnju istragu. Ipak čini se da je s tom bankom sve u redu čim pred njom nema redova. Bivši ministar graditeljstva prostornog uređenja i državne imovine Darko Horvat pušten je iz zatvora u Remetincu, pa će podizanje optužnice i suđenje čekati na slobodi. Najavio je kako se neće vratiti u Hrvatski sabor, mada ima izvorni zastupnički mandat. A isti taj sabor u tjednu iza nas izabrao je njegovog nasljednika, Ivana Paladina. Prijedlog premijera Andreja Plenkovića prihvatilo je 77 od ukupno 151 zastupnika koliko ih sabor ima no i prije nego je položio prisegu, novi je ministar žestoko napadnut iz oporbe. Optužili su ga za loše vođenje tvrtke Hidroelektra u čijem je nadzornom odboru šefovao, za propast projekta hotela u Kuparima koji je posve propao, te je preveliku povezanost s jednim od ruskih oligarha, Gljedalkinom. U pravilu, tek izabrane vlade i tek izabranog ministra ne dira se prvih sto dana, no s obzirom na baražnu vatru kojem je dočekan, bit će dobro izdržili Ivan Paladina bar prvih sto dana svog mandata. ministru rada mirovinskog sustava obitelji i socijalne politike josipu aladroviću vlada je na zahtjev državnog odvjetništva skinula imunitet pa će istraga oko njega biti nastavljena za razliku od njegovog bivše kolege darka horvata aladrović neće iza rešetaka bar zasada mada mu je imunitet skinut ostaje i dalje u vladi premijera plenkovića uživa zasada njegovo povjerenje a u vladi pod sumnjom da je oko poticaja privrednicima petljao s bivšim ministrom horvatom je i boris milošević ministar bez portfelja i potpredsjednik vlade. Iako sumnje postoje, on za sada još uvijek ima imunitet. Problem je međutim što i u vladi kako stvari stoje čini se ima onih koji nisu imuni za djela zbog kojih se imunitet skida. Vrhovni sud prošlog je tjedna ukinuo presudu bivšem premijeru Ivi Sanaderu za aferu Hipo kojim je u listopadu 2018. nepravomoćno osuđen zbog ratnog profiterstva na dvije i pol godine zatvora. Teretilo ga se da je kao tadašnji zamjenik ministra vanjskih poslova krajem 1994. i početkom 1995. uzeo proviziju u protuvrijednosti od 3,6 milijuna kuna nakon što je Hipo banka Hrvatske odobrila kredit za kupnju zgrada diplomatskih predstavništava. Zanimljivo je obrazloženje. Sud ne spori da je Sanader od Hipo banke primio 3,6 milijuna kuna, ali kaže provizije isplaćena iz sredstava banke, a ne na tere države. Osim toga, veli sud, tako stečenom imovinskom koristi nije ozbiljno dovedeno u pitanje funkcioniranje države i nisu bile ugrožene temeljne državne i društvene vrijednosti niti materialni uvjeti života stanovništva. Sudski postupak će se ponoviti, pa su lijepi izgledi da se nova presuda donese na 30. obljetnicu uzimanja provizije, tamo negdje 2024.